Svijet je u nama, mi smo jedini autoritet u svom životu. Autor Ljiljana Posavec Ljudi ponovo vraćaju svoju moć koju su bili predali vanjskim autoritetima kao što su razne institucije, religije, vlade. Uzimaju svoju moć nazad jer znaju da su jedino oni sami svoj autoritet. Nema dvije iste jedinke na svijetu i niko nema pravo upravljati našom slobodnom voljom, osim ako mu je mi dobrovoljno ne predamo. Sve te vanjske sile uzimaju nam energiju i ovo je sada presudno u povijesti ljudskog roda kada cijelom svijetu biva nametnuta izolacija. Ljudi su upravo tim činom spoznali svoju moć. O tome se ovdje i radi da su se ljudima otvorile oči kroz ovaj period samovanja zbog virusa. U zraku se osjeća boljitak jer su se ljudi prestali bojati. Sve više budnih i sve više ljubavi koja nas sve dotiče. To je taj energetski shift koji svakim danom sve više jača. Mi smo generator tog procesa. Bez nas ne bi bilo svijeta. Zato je potrebno da prestanemo hraniti te vanjske sisteme i okrenemo se svojoj nutrini jer ćemo tako doći do nama potrebnih informacija. Spoznat ćemo šta je to što nas uistinu motivira u životu i u čemu smo strastveni. Namijenjeno nam je da u životu uživamo u svemu što radimo i zato od sada trebamo tako početi živjeti. Cijeli je život zapravo jedna velika prestava u kojoj nas se nastojalo držati u pokornosti. Od malena smo odgajani kako treba misliti i kako se ponašati. Obrazovali smo se skoro 20 godina da bi se duplo duže vremena pitali što nam je to trebalo. Zato smo sada zahvalni što je svakim danom sve više ljudi koji se bude i koji su počeli pričati svoje životne istine, tako da je dominirao efekat pokrenut. Svaki probuđeni sijava u svojoj okolini i samim svojim bivanjem budi sve ostale. Nema se natragu neznanje i neinformisanost i strah od govorenja svoje istine. Svi smo tu da pričamo svoju priču. Više nemamo strahova. Svi oni su pobjeđeni u našoj nutrini, zato i svaki od tih budućih već počeo živjeti u višoj vibraciji zajedno sa planetom Zemljom. Novi život sada kreiramo svojim vizijama i to je jedini način da se maknemo od svih sistema 3D. Trebali bi se udružiti te zajednički multiplicirati svoju moć kreiranja, zato se nikako ne smijemo više uhvatiti da reagujemo na situacije i događaje s kojima ne rezoniramo. Ne smijemo nikada više biti ni protiv čega, jer time što na to reagujemo ne možemo utisati, ali svojom pažnjom i fokusom na to mi opet možemo kreirati iste nezadovoljavajuće sadržaje. Zato je od sada nužnost da počnemo živjeti u svojim vizijama, sanjamo i fokusiramo se na slike zajedništva, obilja, zdravlja i radosti. Pošto za te slike nemamo otporu našem umu, tijelu i srcu, sigurno se ostvaruju. Baš zato se već sada i osjeća boljitak i napredak sviju. Spoznali smo da smo mi ti spasioci koje smo čekali. Sada znam da nam je sve već dato i živimo u miru. Mir je najveća duhovnost jer znači da smo izvojevali sve bitke sa svojim demonima i sada živimo u spokoju. Sada smo svjesni da trebamo jedni druge, a da ne trebamo nikakve sisteme da nas kontrolišu. Tu smo da sjajimo. Trebamo si samo naučiti podići vibraciju. Da bi to postigli, trebamo prethodno spoznati istinu kosmo. Sve laži koje smo absorbirali kroz život, sada s lakoćom svjesno otpuštamo. Želimo usrećiti i sebe i sve druge. Najlakše ćemo doći do te sreće i ispunjenosti ukoliko živimo svoju istinu, kada smo svoja najbolja verzija tada živimo to što jesmo i na taj način pomažemo kroz samobivanje i svima drugima zato je sada vrijeme da prestanemo slijediti druge zato smo tu da kreiramo svoj put sve je u nama mi smo izabrani da živimo upravo u ovo vrijeme jer smo najbolji i stoga nemamo potrebu za dokazivanjem znamo da je svako od nas najbolji u nečemu zato dajmo taj naš talenat cijelom svijetu iskoristimo tu svoju jedinstvenost koja nam daje moć i euforiju za napredak sviju za dobro osjećaj nam ne treba drugi jer smo već svjesni svoje cjelovitosti jedno smo sa svojom nutrinom što nam daje samopouzdanje i sigurnost Zbog toga smo izašli iz sistema jer nismo na prodaju. Naši talenti nemaju cijenu da bi nas zadržali u matrici 3D, u sustavu u kojem smo bili porobljeni i u kojem smo radili da bi preživljavali. Svi budni sada žive u svojim vizijama i već se sada polako ostvaruju drugačiji događaji i situacije zbog naše žive i jake vjere. Uspjeh neće izostati jer smo izgradili siguran temelj za početak novog života cijelog čovječanstva. Postali smo umjetnici jer znamo kako dizajnirati i vlastiti život. Naša je svijest kreativna i od sada nas vodi putem rajskog obilja. Ako mi dozvolimo da nas se vodi, prepustimo se. Knjigu autorke Liljane Posavac, Slobodna volja, ključ za ispunjenje i osobno uzašašće, možete poručiti putem e-maila liljanaposavec.gmail.com Treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!